tražiti alibi u zakonitosti jednog takvog političke majorizacije, jednog takvog obespravljivanja jednog naroda, tek otvara jedan veći problem. Znači, ako imate jednu skupinu ili političku stranku koja u svom programu ima preglasavanje, majorizaciju, dominaciju i tako dalje, onda se već može govoriti o programu koji miriše na rasistički program. Ako takvu praksu ozakonite, onda se može govoriti o zemlji koja ima rasističke zakone. Ako bi to bilo zakonito, onda je to rasistički zakon i nikako se ne može na njega pozivati. Znači, mi imamo ustav i krovno ustavno načelo koje je iznad svakoga zakona, koje kaže da je ovo zemlja triju konstitutivnih naroda. Gospodine Ćosiću, vidimo i Andrej Plenković, premijer Republike Hrvatske, ovo podigao na jednu veću razinu, pa se raspravljalo unutar institucija Europske unije, odnosno stavljeno je na dnevni red. Svijet i međunarodna zajednica kao da ne poznaju dovoljno politički sustav i način funkcioniranja Bosne i Hercegovine. Gospodin Plenković, odnosno ova aktualna vlada u Republici Hrvatskoj, mislim da dobro razumije problem o kojemu mi ovdje govorimo. Godinama se Zagreb, da tako kažem, ušutkavao sarajevskom frazom da se ne smije miješati unutarnje poslove ove zemlje. Mi znamo da je ova zemlja i kako je uspostavljena, kakav je ustav koji je u biti jedan mirovni sporazum, i mi znamo da u ovoj zemlji ne postoji ni jedno životno područje u kojemu nemaju utjecaja stranci. Dakle, od visokog predstavnika koji je zakon iznad svih zakona, od ustavnih sudaca, od svih mogućih predstavnika iz cijelog svijeta, od jedan put mi govorimo o nekakvim unutarnjim pitanjima u koje se niko ne bi smio miješati, kao da smo u Sjevernoj Koreji. Dakle, u demokratskom svijetu, u 21. stoljeću, ljudska prava, nacionalna prava i ta pitanja ne mogu biti unutarnja pitanja jedne zemlje. Zato Plenković s potpunim pravom govori o tom problemu na forumima na kojima govori, kako bi senzibilizirao evropsku javnost, kako bi upozorio na sve moguće posljedice takve prakse gdje se jedan narod majorizira, gdje se provodi i kroz sustav, sam sustav i zakonodavstvo, gdje se pokušava nametnut majorizacija, dominacija jednoga nad drugima, a znamo iz prakse, znamo iz povijesti da to nikad ne vodi stabilnosti, naprotiv da to ozbiljno destabilizira zemlju. Evo, gospodine Ćošiću, kakvog ste vi razmišljanja, što mislite što bi se moglo dogoditi, hoće li međunarodna zajednica reagirati, znamo kakve su oni odluke u povijesti donosili, koja su vaša očekivanja? Pa ja se mogu samo nadati da će međunarodna zajednica reagirati prije nego eskalira eventualno politički sukob u neke ružnije oblike. Dakle, nažalost, mi imamo iskustva s međunarodnom zajednicom da ona reagira pokasno, da neke stvari koje su potpuno evidentne, prisutne, i potencijalni izvor sukoba, da se prešućuju, da se ignoriraju sve dok one ne isplivaju na površinu kao ozbiljan problem. Ono što je bitnije, očekujem da će svi akteri na ovoj unutarnjoj sceni biti svjesni da nema nikakva međunarodna zajednica nama ne može pomoći ako mi nemamo unutarnji konsenzus oko ustroja ove zemlje i unutarnji konsenzus oko njezine budućnosti. Ako bude političke volje da se taj konsenzus napravi, a taj konsenzus mora biti oko temeljnih načela ravnopravnosti prije svega, onda nam ne treba međunarodna zajednica, onda mi sami možemo rješavati probleme i zemlju učiniti stabilnom i napravljeno. Evo, sinoć je održao jedan sastanak neformalni gospodina Čovića i Milorada Dodika. Ono što su poslali, odnosno zapravo poslali su jednu zajedničku poruku da je cilj što brže formirati vlast na razini države, ali izmijeniti izborni zakon koji nije donio ništa dobro Bosni i Hercegovini. Kako ocjenjujete taj sastanak i da li se uopće zapravo može formirati vlast bez HDZ-a i SNSD-a? Dakle, ne znam pojedinost toga sastanka, ali je logično nakon izbora očekivati cijeli niz takvih sastanaka. Svi
na političkoj pozornici Bosne i Hercegovine, svi legitimni predstavnici, sudionici vlasti će sjedat, razgovarat i tražiti modele formiranja vlasti. Tu vidimo iz javnosti da ima koje kakvih grupacija, jedni žele praviti vlast na razinama tamo gdje to mogu bez ovih, da tako kažem, velikih stranaka, a drugi pokušavaju praviti nekakvu mješavinu. Kombinatorike su razne, međutim u svakoj kombinaciji, što se tiče Hrvata, u svakoj kombinaciji mi tražimo isto. Onaj ko misli formirati vlast, a da će ignorirati izbornu volju hrvatskog naroda, mora znati da nije riješio problem, nego je proizveo još jedan problem. Je li moguće, gospodine Ćosiću, po vama koalicija na federalnoj razini HDZ-a, SDA i Demokratske fronte Željka Komšića? Pa ne mislim da će akteri ovog izbornog inženjeringa biti prihvatljivi u bilo kojoj kombinaciji. Znači, ne vidite Željka Komšića u koaliciji s HDZ-om? Pa ne vidim ga ja uopće kao politički faktor. I ono što je, evo, aktualno, dosta premijera, zapravo 5 premijera županija potpisali su da gospodin Komšić nije poželjan. Vi ste jedan od tih potpisnika. Šta to zapravo znači? Neki sarajevski stručnjaci pravnih znanosti govore kako je to zapravo anticivilizacijski potez i da to nije u skladu sa vrijednostima koje vrijede u 21. stoljeću. Pa već smo se naslušali njihovih izjava koje više sliče na 19. stoljeće nego 21. Ne treba biti poseban stručnjak, pa znati što znači persona non grata u međunarodnim konvencijama i u međudržavnim odnosima kada je u pitanju diplomacija. Dakle, mi smo koristili taj termin latinski, mi smo mogli slobodno reći da je on nepoželjan ovdje. Dakle, on je persona grata na toj jednoj simboličnoj razini. Naravno da mi niti imamo mehanizme, niti namjere nekome zabraniti kretanje. Mislim, svi se mogu slobodno kretati, ali što se tiče institucija vlasti i njihova odnosa prema nekome koji je uzurpirao poziciju jednog naroda, naravno da je nepoželjan. Ako izrazi volju i želju da dođe u vaš grad, u vašu županiju, da se sastane s vama? Sa mnom se neće sastati, a on može doći i proći kao i svi drugi građani.